Ovo je treće istraživanje koju je izvršio UN, u stvari oni koji su vodili glavni dio ovog zadatka jesu UNICEF i UNDP. Svrha jeste da se vidi šta je to što se dešava na nivou domaćinstava u smislu socioekonomskog uticaja koji je pandemija COVID-19 imala na domaćinstava i naravno na odnose u njima. Međutim, ono što je novo vezano za ovo istraživanje jeste i ono što se dešava u Ukrajini. Rat u Ukrajini je također imao vrlo teške posljedice, teške uticaje na društvo i na ono što se dešava u svakodnevnim životima ljudi. Samo između maja 2021. i maja 2022. došlo je do 30% povećanja cijena i prehrambenih, ali i drugih artikala. I naravno, to je izuzetno teško pogodilo sve one koje žive na ili ispod linije siromaštva, sve one ranjivije kategorije i naravno sve veći je disparitet između onih koji imaju pristup i sredstvima i resursima i novcu i onih koji nemaju. Naravno da taj sve veći disparitet, te sve veće razlike i jazovi rastu iz dana u dan i mislim da će to imati vrlo teške posljedice na veliki broj ljudi u Bosni i Hercegovini, imaće veliki socioekonomski uticaj, pogotovo kako se bliži zima. Trenutno cijene goriva rastu ne samo u Bosni i Hercegovini, već rastu širom svijeta i to rastu na dramatičan način. Tako da stvarno sada je pravo vrijeme kada vlasti u Bosni i Hercegovini, ali i širom svijeta, moraju da osmisle neki plan ili neki vid napora za oporavak kako bi se mogli na najbolji način uhvatiti u koštac sa ovom novonastalom situacijom, jer smatramo da će 2023. godina biti samo gora, ne samo po Bosnu i Hercegovinu, već po čitav svijet. Tako da je sada vrijeme da se djeluje kako se u zimi, znači 2022. i 2023. ne bi dovelo stanovništvo u situaciju da moraju birati između toga da li će uključiti struju ili će jesti tog dana. Naravno da će UN i naravno vlasti u Bosni i Hercegovini zajedno sarađivati kako bi se na najbolji način pomoglo ljudima i naravno riješila ova vrlo teška situacija. Zbog toga izuzetno značajan rad koji su obavljali i obavljaju UNICEF UNDP, koji su prikupili sve ove vrlo vrijedne informacije koje će nam biti od pomoći da se usmjerimo na one najranjivije kategorije stanovništva, to jest one ljude kojima je pomoć najznačajnija i najbitnija. Smatramo da su informacije koje se prikupljaju ovakvom anketom izuzetno značajne kako bi nam pomogli da razumijemo kroz šta su prošli ljudi tokom pandemije COVID-19. Mi u stvari želimo razumijeti ne samo kako je to utjecalo na ljude, već i na društvo u cjelini. Ono što su nam ove informacije iz ankete pokazale jeste da je u stvari pandemija imala vrlo značajne trendove u smislu da je pojačala već postojeću fragilnost ili osjetljivost u određenim kategorijama. Na taj način se samo povećala nejednakost u društvu između određenih kategorija i ti jazovi postaju sve veći. Te nejednakosti ili ti jazovi su naročito izraženi između odnosa muškaraca i žena zbog toga što je naravno teret brige za i domaćinstvo, ali i članove porodice mnogo više pogodio žene nego što je pogodio muškarce. Također smo vidjeli koliko su vlade u stvari bile nekako u nemogućnosti da na pravi način riješe neke od tih problema, tako da je u stvari društvo još dodatno pogođeno jer su, tako kažemo, ti napori bili nedovoljni i zbog toga je samo tkanje u društvu na neki način rastegnuto, naravno negativno je utjecalo na te, kao što sam prethodno rekao, ranjive kategorije stanovništva. Međutim, anketa je pokazala i određene pozitivne
posljedice ili uticaje, a to je da su ljudi imali mnogo bolji digitalni pristup raznim javnim uslugama. Ono što je ovo istraživanje, ova anketa pokazali, jeste da je više nego ikada vrlo značajno dalje razvijati sistem socijalne zaštite, razne sigurnosne mjere, ali inače službe i servise koji će davati društvu određene nivoe sigurnosti, pogotovo znači određenim kategorijama stanovništva. UNDP, UNICEF, ali i sve druge UN agencije su predate da znači zajednički djeluju sa vlastima kako bi izgradili otpornije društvo u Bosni i Hercegovini, ali i kako bi omogućili društveni dijalog i naravno osigurali da niko ne bude izostavljen. So that no one is left behind. This is the third round of survey, as was mentioned. Treći krug ankete ove vrste, gdje smo u stvari željeli prikupiti informacije koje su nam najrelevantnije kako bi saznali kakav je socioekonomski status domaćinstava, ali pogotovo ranjivih kategorija stanovništva u zemlji. Ono što smo uvidjeli jesu neke vrlo iznenađujuće karakteristike vezano za socioekonomsku procjenu u smislu dugoročnog utjecaja, to je posljedica koju je imala COVID-19 pandemija, ne samo na zdravlje, već i na mentalno zdravlje. Ove smo u stvari trendove ili karakteristike uočili još u drugom krugu, znači u drugoj anketi, i vidjeli smo da je u stvari procenat ljudi koji su imali anksioznost vrlo visok, znači 35% su ljudi, 35% ljudi je reklo da su u stvari imali neki vid anksioznosti i nažalost ta cifra se ne smanjuje, već čak ima tu tendenciju da bude ista ili da raste. Podaci koje smo uočili su u skladu sa onim što je doktorica McDonald već navela, a to je da u stvari zbog čitave vrlo teške socioekonomske situacije, ali zbog teške finansijske situacije, uvidjeli smo porast od gotovo 6%, znači sada je taj procenat iznosio 18,25, a u prethodnoj drugoj anketi je bio 12,8 domaćinstava koji su u stvari na neki način smanjili potrošnju na prehrambene artikle, to jest unosili su manje hrane u domaćinstvo. To je u stvari posljedica ne samo zbog stalno rastućih cijena hrane, već i naravno zbog nesigurnosti vezanih za zaposlenost. Ono što podaci jasno pokazuje jeste da su najranjivije kategorije stanovništva i one koje su najviše pogođene. Znači od tih 18% koji su smanjili potrošnju hrane i od onih 35% čije mentalno zdravlje negativno ugroženo, većina njih dolaze iz socioekonomskih kategorija koje su i na neki način i prije pandemije bile ranjive. Znači govorimo o osobama sa invaliditetom, osobama koje žive u nekim komunalnim ili zajedničkim smještajima i slično. Naravno, nije samo bitno prikupiti podatke. Vrlo je bitno šta je to što ćemo mi učiniti sa tim podacima. Naše mišljenje jeste da moramo kolektivno raditi zajedno sa vlastima kako bi stvarno došlo do usmjerenih, to jest targetiranih intervencija kojim ćemo na najbolji način djelovati. To make a plan so that we actually have targeted intervention to overcome this situation.